I prošli tjedan je donio crvene brojeve na ukupnom kripto tržištu, a ukupan pad bio je veći od 13%. Kao što smo i najavili u prethodnom videu, ostavši ispod zone od 1,7 bilijuna dolara, tržište pokazuje namjeru daljnjih spuštanja cijene ispod razine 1 bilijun dolara. I to do 953 milijarde dolara, pa čak i do 873 milijarde dolara. Daljnjim padom otvara se prostor sve do razine 570 milijardi dolara. Bikovi se skrivaju već 11 tjedana i eventualni rast do zone 1,36 bilijuna dolara može se smatrati samo korekcijom. I Bitcoin je prošli tjedan pao za 11%. Medvjedi su uspjeli probiti ispod zone 28.800 dolara. Indeks straha i pohlepe pokazuje dalje ekstremni strah, a što predstavlja zabrinutost investitora kao i potencijalnu priliku za kupnju. Daljnjim spuštanjem cijene medvjedi će pokušati postići svoj cilj na 20.000 dolara. I kod Bitcoina bikovi se ne vide već tjednima. Tek problem iznad zone 31.770 dolara može se očekivati kratki oporavak Bitcoina do zone 35.000 dolara. I Ether je 10. tjedan za redom završio u crvenom s tjednim padom od 20,5%. Daljnjim padom cijene ispod zone 1425 dolara, medvjedi će pokušati svoje ciljeve ostvariti na zoni 1040 dolara, te nakon toga mogu čak pokušati postići cijenu od 490 dolara. Prvu naznaku oporavka Ethera možemo očekivati tek probojem iznad razine 1890 dolara. Stacks je blockchain koji nadopunjuje Bitcoin pametnim ugovorima, nezamjenjivim tokenima i decentraliziranim aplikacijama. Sigurnost i stabilnost Bitcoinovog blockchaina Stacks proširuje dodatnom funkcionalnošću bez potrebe za račvanjem ili mijenjanjem izvornog koda Bitcoin blockchaina. To čini izravno se povezujući s Bitcoin blockchainom putem svog konsenzusa dokazivanja prijenosa koji rudarima plaća u Bitcoinu za izradu novih Stacks tokena ili STX-a. Vlasnici STX tokena mogu slagati svoje tokene kako bi zaradili Bitcoin kao nagradu. Budući da je Bitcoin temelj Stacksu, transakcije se provode na Bitcoinovom blockchainu. Kao i Algorand, Stacks koristi programski jezik za pametne ugovore po nazivu Clarity, koji je, zahvaljujući svojoj jednostavnoj sintaksi, dizajniran da bude i siguran i jednostavan. Platformu Stacks pokreće već spomenuti token STX, koji se koristi za izvršenje pametnih ugovora, obradu transakcija i registraciju nove digitalne imovine na Stacks blockchainu. Ukupno će biti 1,818 milijardi STX tokena, od kojih je 72% već izrudareno. STX token se trenutno nalazi na 65. mjestu s tržišnom kapitalizacijom od 726 milijuna dolara. Kao posebnu zanimljivost treba istaknuti da je Stacks bila prva kriptovaluta koja je dobila SEC-ovo odobrenje za prodaju u Sjedinjenim Američkim Državama. Ja sam Tomislav Kamenečki za FIMA Kripto.